sjećate li se početka godine i malo nogometnog turnira na koloniji većina vas vjerojatno i ne no to i nije tako važno mnogo je važnije što je i ove godine imao humanitarni predznak pa je tako uz pomoć dobrih ljudi donatora i župljana župe svetog domenika Savija, prikupljeno više od 100 tisuća kuna s tim sredstvima kupljen je inkubator koji je službeno predan na korištenje općoj bolnici dr Josip Benčević. prije same svečane predaje je održana i misa za svu bolesnu djecu za majke i trudnice a inicijatori ideje kažu kako će i dalje nastaviti sa sličnim akcijama sve dok zato bude potrebe dobili smo novu dvoranu na koloni tako smo rekli svugdje se nešto dešava ajmo i nešto napraviti na ovoj koloni da se kolonija po nečemu pozna i evo znači uz sav naš trud uz sav naš rad mi smo od ničega nešto napravili na ovoj koloni ja mislim da, je, da smo zaslužili da, da smo zaslužili jednu veliku pohvalu od sviju, jer zato što smo se odrekli puno svoga truda i svojih djece i familije za vrijeme turnira. Jer to je rad od ne od 5 dana, to je rad od 15-20 dana dan noć. Najnoviji inkubator tvrtke Dreger bez sumnje će dobro doći, jer u Brodskoj se bolnici godišnje rađa oko 1300 djece, od kojih je stotinjak nedonošćadi i bolesni novorođenčari. Sigurno da nam puno znači. Zapravo puno znači to što je toliko dobre volje kod ljudi i te djece koje su igrala i odrasle koja su igrala taj turnir, zapravo dobročinstvo puno znači. Mi oduvijek imamo dosta dobro opremljenu neonatologiju, tako da kažem više je za pohvalu ta dobra i velika ljubav naroda za bolesnike. Nije ovo prvi puta kako kolonija dokazuje da baš tamo žive ljudi iznimne volje uvjerenja kako je najbolje pomagati drugima. Česte su humanitarne akcije pa je tamo biti župnik i velika čast. Imam osjećaj da više nego ikada današnje vrijeme a, i današnji čovjek trebaju pomoć, a, da jedni drugi ma, trebamo zapravo pružati ruku pomoćnicu. I mislim da se tu zapravo ispunja ona misija crkve, a mi smo crkva. Ovi mali, skromni, obični Ljudi pomažu one koji, su, koji žive još skromnije i tu je bogatstvo. Sigurno je kako će se najnoviji inkubator pokazati iznimno vrijednim. A kada znamo da pomaže onima koji se za sebe još ne mogu boriti, njegova i važnost svih dobročinitelja još je veća.